Moram na početku samo s jednom rečenicom ispraviti predsjednika uprave s kojim se u načelu i dobrim dijelom poprilično slažem. Ona obveza izrada plana ulaganja i poslovnog plana nije obveza iz sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju, već ta izrada plana ulaganja jeste unutar odluke vlade koja bi se trebala raditi u kontekstu onog članka 70 sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju koji definira koliko se ostavila djelatnost koja je sad. A vi i sami procijenite kako će to biti ili neće, jer je Hrvatska država dužna osigurati transparentnost na području državnih potpora. Uz ovo što se sad događa, vama je svima jasno da to Hrvatska država nije u stanju napraviti bez ozbiljnih posljedica Europske komisije u smislu plaćanja velikih penala. Vi kao jedan primjer načina rješavanja ovog problema imate privatno brodogradilište RLE, Ratiće. Čovjek ima nekoliko stotina djelatnika i radi uspješno. A što se gubitaka tiče Brodotrogira, i netko je ovdje spomenuo vlada ova onoliko, vlada ona ovoliko, čisto predsjednika radi, oko 300 i nešto milijuna za vrijeme Račanove vlade i nešto blizu 900 je nastalo kasnije. U ovom programu kojega su mi ovdje imali prilike vidjeti, restrukturiranje Brodotrogira, koji je bio predstavljen, ja moram reći da on bio toliko dobar da Europska komisija uopće nije htjela ozbiljno raspraviti ovaj. A jedna od stvari radi koje smo ovdje imali polemiku, pa i poprilično žustru raspravu, jesu i detalji koje jesu u ovom programu i koje kaže koje su okolnosti dovele Brodotrogiru po teškoći. Pazite, 2008. godine. To su posljedice rata, koji valjda još nekima nije završio. Tehnološko zaostajanje. A ko je branio škveru da se tehnološki ne modernizira? Ko je to branio? A uostalom to je bio sastavni dio svakog programa restrukturiranja do sada. Rizici ugovaranja posla na dugi rok. Promjena tržišnih cijena brodova. Tečajne promjene i sad da ne nabraja. Dakle, sve su ovo bili ekonomski inputi, manje više osim ovih nekoliko političkih, koje imaju i svi ostali brodograđevinari diljem svijeta. Međutim, gotovo nitko nije u poziciji ovog trenutka kao što je Brodotrogir. Naravno, nećemo sad spominjati Poljska brodogradilišta, koja je Europska komisija zatvorila nakon što je Poljska država pokušala učiniti isto što trenutno radi Hrvatska vlada, i nema drugog izbora, dakle, s njim sam ja suglasan da mora pomoći spasiti. Zbog čega se događa da unaprijed prilikom pogađanja brodova 95% gubitaka jeste zadano, pojma nemam, ali mi je bilo drago da to čujem od gospodina Mateja. Nažalost, ni meni to nije jasno. I opet sa druge strane, slušajući predstavnike sindikata, koji kaže, Brodotrogir nije upitan, djelatnost nije upitna, svi su za, sve će to obstati. A onda šta će nam potpora, šta će nam podrška gradskog vijeća kad je sve riješeno? O čemu mi pričamo kad je to sve riješeno? Ali nije to riješeno. Nije to riješeno. Od ovog dijela prijedloga koje je gospodin Bilić predložio, ja ću ponoviti samo onaj jedan koji je bio prije nekoliko sjednica. A to je da onaj kredit koji grad Trogir ima nakon dignut za nogometni stadion, nekih 40-50 milijuna, da ga podignemo. I da sve to uložimo u radnu zonu i otvorimo tamo mogućnost za 1000 novih radnih mjesta. Otvorimo tu mogućnost. A ne da idemo ulagati u stvari koje neće donijeti ništa. Ovako ćemo imati kruha i igara, pa ponovit ću još jednom, pa će škverani umjesto škver i će gledati nogometne utakmice. Ali sam isto ponovio i vama ću reći. Bliže će vam biti doći ovdje kod prozora. A kome? Kome doći? Mi smo svjesni činjenice da Brodotrogiru prestoje dvije opcije, svi to znamo. Ili će on u stečaju i neće više biti brodograđevne industrije, što jedna struja i političara na lokalnoj razini, ali na državnoj razini, vrlo, vrlo čvrsto, žestoko i odlučno zagovara.
U jednom trenutku je ta opcija bila pa za javnost skoro pa gotova svaka. Gradit će se hoteli, apartmani, svašta. Druga je opcija, opstanak brodograđevne industrije. Evo, kako? Ako ćemo realno sagledati stvar, što je bio zadatak dosadašnje uprave Brodotrogira? Ali ajmo biti još mrvicu korektniji prema predsjednik uprave. Što je hrvatska vlada kao vlasti treba napraviti do sada ili uvjetovati? Jer gospodin Mateo je izvršitelj vlasnika, on radi kao i svaki drugi direktor bilo koje poduzeće koji vlasnik nešto naredi. Ako to neće sprovesti on, otići će doći neko drugi. Dakle, Brodotrogir da bi bio uspješniji u svom poslovanju, mora svoje poslovanje racionalizirati. Svi se boje o tom pričati. Šta to znači? Jer to znači modernizacija proizvodnje, dok tko će dati novce za tu modernizaciju? Jer to znači definiranje u navodnike viška djelatnika, ok, od 1800 ili koliko ih sad ima, koliki je taj broj ljudi koji je viški? I molim lijepo odgovoriti na vrlo jednostavno pitanje. Ako se uđe u jedan takav proces, gdje je budućnost za tih 500, 600, 800 ili koliko god bilo tih ljudi, gdje je ta budućnost? Je li u našoj radnoj zoni, koje nema, ili je kući. Ovdje neko reče da ima šperana u vijećnici i da mi koji nismo radili šperanu razumijemo. Ne znam pojma, nema pojma ovdje od vas šperani, ni sve jedno je. Retorika je ista, bili ovdje svi i špera ili ne bili. Neće se tako napraviti ništa dobro ukoliko se o problemu ne bude pričalo jasno i glasno. Ekonomski način razmišljanja je bio potaknut i na jednoj od rasprava kad je gospodin Mateo bio ovdje u ovom istom vijeću prije 5-6 godina kad je bilo prvo predstavljanje jednog programa restrukturiranja. Još onda sam postavljao pitanje razmišljajući da će se dogoditi ovo danas, a to je što je vama substitut u slučaju da se sutra dogodi određeni poremećaj na tržištu i jednostavno više ne možete proizvoditi toliko brodova ili uopće ne možete. Dakle, što vam je to ekonomski substitut? Nitko živ po tom detalju nije htio pričati. E, sad dolazimo do toga. I sad što je to substitut našoj brodogradnji? Jesu li to hoteli, marine, lučica, privezišta, remontne jedinice? Ok. Kad mi pričamo, onda uopće nije teško zamisliti jedan hotel sa 6 zvjezdica, a pored njega dok na kojem se gradi brod. Ili suvi dok što bi. A šta vi mislite, ima li to igdje u svijetu? Vi mislite da to ima igdje u svijetu, da je hotel sa 6 zvjezdica na 30 metara od takovih poslova u strojnoj metalurgiji? Nema toga. I to nije točno. To su te floskule. Nema apsolutno nikakvi razlog i nije bio ni do sada da se i ovaj tender, pa i ova odluka koja ovdje vidim da je, pa on je nastup jednog za tender koji nikoga ne obvezuje. Jer vi ne možete ignorirati, a i hrvatska vlada je to već rekla, ne može ignorirati svoju odluku i činjenicu. I nemate od Europske komisije odobreno da možete i da imate pravo uvjetovati djelatnosti. To nema. To nijedno tijelo Europske komisije nije prihvatilo. Jer upravo suprotno, kupcu se nema pravo uvjetovati ništa. Bilo je vremena dok se moglo. Sad trebate ljudima reći jasno da je cijene došlo. Nema. Da li će hrvatska vlada u ovom kontekstu svjetske krize, ove recesije, uspjeti nešto ušićariti? E, to je sad već druga priča. Pa će na igru svjetske krize probati nešto dobiti i zadijeliti. Međutim, kako je naša vlada do sada bila najuspješnija u prodaju svoje imovine i veliko je brizni za ono što imamo, onda sam ja prije mišljenja da će taj škver preko noći otići tamo gdje ne bi trebalo.